Danas nastupa zastara u slučaju švicarskih franaka i obeštećenja koje naši građani traže. U ovom trenutku po podacima koje je dalo medijima iz Ministarstva pravosuđa podnijeto je oko 60.000 tužbi. A Vrhovni sud još uvijek nije donio odluku. Odluku koja je u veljači ove godine vraćena iz evidencije sudske prakse na ponovno razmatranje i odlučivanje. 4 mjeseca Vrhovnom sudu treba da se zbroji i da odluči u ovom predmetu koji je izuzetno važan. I to najmanje iz dva razloga. Prvo je zbog neizvjesnosti i nedostatka pravne sigurnosti koja postoji kod dijela hrvatskih građana koji su podnijeli ovakvu tužbu. O, Zekanoviću, i ti se pojavio. Znači, zbog neizvjesnosti kod dijela hrvatskih građana koji su podnijeli ovakvu tužbu i ne znaju kakva će biti odluka u njihovom predmetu, ali i zbog činjenice da je nepotrebno hrvatski pravosudni sustav zatrpan sa 60.000 predmeta u kojima će trebati raditi, u kojima će godinama trebati na donošenje odluke, jer Vrhovni sud stoji. Zato koristim ovu priliku sa govornice, saborske govornice, da pozovem Vrhovni sud da radi svoj posao i donese odluku. Ne radim pritisak na Vrhovni sud. Odluka nek bude kakva treba biti po pravu, po zakonu, po pravdi. Ali ono gdje pritisak radim je da je potpuno neprihvatljivo i neprimjereno da građani ove zemlje ovoliko dugo žive u neizvjesnosti i čekaju pravdu. Drugi, koje se mora ovdje spomenuti jer su zaslužili svojim nedjelovanjem, su prije svega HNB, koji ovdje čuči i šuti isto kao i u slučaju utjerivača dugova, i naravno HDZ-ova vlada, koja je imala prilike ovo ispraviti, korigirati i riješiti u korist hrvatskih građana, ali to nije napravila. Da li zbog one nesretne nagodbe koja je sklopljena sa bankama, a koju kriju uspješnije nego što zmija krije noge, pa ju ne žele pokazati ni saborskim zastupnicima, ne žele ju pokazati ni na temelju interpelacije, kriju jer se vjerojatno srame ili zbog nečeg drugog, ne znam. Ali znam da nisu napravili ono što su trebali napraviti u korist hrvatskih građana. A slično petljanje danas vidimo u ovom nesretnom slučaju sa Allianzom i Fortenovom. Vlade koja se petlja tamo gdje ne bi trebala, a tamo gdje bi trebala raditi i odlučivati u korist hrvatskih građana, tamo je nema i tamo šuti. Hvala. Zeko.